Dobar dan, hvala vam što ste došli na press konferenciju. Naime, 9. prosinca obilježava se Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Ujedno, sutra možemo obilježiti i 10. godišnjicu od potpisivanja pristupnog ugovora za ulazak Hrvatske u Europsku uniju, a tog istog dana, prije 10 godina, stigla je i vijest da je državno odvjetništvo pokrenulo optužnicu protiv HDZ-a i Ive Sanadera. I to je povod da se osvrnemo na to gdje se Hrvatska nalazi 10 godina poslije. Danas je Hrvatska jedna od najkorumpiranijih država članica Europske unije, a vladavina prava i neovisnost institucija pale su do te razine da nas ovakve ne bi ni primili u svoje članstvo. Nastavimo li bježati od konkretnih promjena, sustav će ostati koruptivan kakav nam je sada. Na pitanje kakva nam borba protiv korupcije treba, to je ona koja nam daje rezultate. U odnosu na represivna tijela kaznenog progona nužno je ojačati neovisnost glavnog državnog odvjetnika. Pa ja predlažem da se u Ustavu promijeni odredba kojom je propisano da mandat glavnog državnog odvjetnika traje 4 godine uz mogućnost reizbora. Bilo bi bolje da glavnog državnog odvjetnika biramo na 6 ili 8 godina, ali bez mogućnosti ponavljanja ili dobivanja drugog mandata. Veće jamstvo neovisnosti imali bismo i kada bi glavnog državnog odvjetnika u Hrvatskom saboru birali dvotrećinskom većinom, i to nakon prethodne procedure u kojoj će se filtrirati najbolji kandidati na temelju jasnih, unaprijed propisanih kriterija stručnosti, radnog staža, iskustva i ostvarenih rezultata u kompetitivnom postupku u kojoj i stručna i opća javnost mogu provjeravati i uspoređivati životopise i kompetencije svakog kandidata. Isto vrijedi i u odnosu na predsjednika Vrhovnog suda. U sustavu pravosuđa nužno je promijeniti ustroj tijela unutarnje kontrole, i to na način da članovi Državno-odvjetničkog vijeća, kao i članovi Državnog sudbenog vijeća, poslove imenovanja, razrješenja, provođenja stegovnih postupaka protiv pravosudnih dužnosnika i poslove provjere imovinskih kartica moraju obavljati kao svoje stalno profesionalno zanimanje, a ne kao što je to sada na razini povremenih sastanaka uz primarno obavljanje neke druge dužnosti ili drugog posla. Danas u članstvu Državnog sudbenog vijeća i Državno-odvjetničkog vijeća sjede i po dva saborska zastupnika, njima u takvim tijelima nije mjesto. I sve dok je tako, ne treba čuditi što stvarna provjera imovinskih kartica zapravo ne postoji, stegovnih postupaka je malo, a sveukupni rezultati su nikakvi. U odnosu na prevenciju korupcije, Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa treba pretvoriti u Ured za prevenciju korupcije, koji će dobiti čitav niz novih zadaća. Jedna od njih bila bi analiza i očitovanje o korupcijskim rizicima koji proizlaze ili mogu nastati iz novih zakona koji se tek planiraju usvojiti, ili ukazivanje na rizičnu praksu koju bi zakonima trebalo bolje urediti. Nadalje, trebalo bi uspostaviti nekoliko javnih registara, najvažniji među njima bio bi registar svih poslovnih odnosa sa svim tijelima javne vlasti, u kojem bi u svakom trenutku bili dostupni u PDF formatu i sami ugovori iz kojih bi bilo vidljivo tko je poslovni odnos sklopio, po kojim uvjetima, po kojoj cijeni, ispunjavaju li se obaveze iz tog poslovnog odnosa uredno i na vrijeme i do kada je ugovor sklopljen. Pored ovog registra, nužno je uspostaviti i registre pune fiskalne transparentnosti, pune otvorenosti svih proračuna, kako na državnoj, tako i na lokalnim razinama. Prateći registri bili bi registar lobističkih aktivnosti, u kojem bi bili registrirani svi sastanci sa tijelima ili osobama koje odlučuju o određenim pravima ili interesima, a Uredu za prevenciju korupcije bile bi dane mogućnosti da sustavnom analizom i uspoređivanjem podataka iz svih ovih javnih registara moguće koruptivne rizike uoče na vrijeme. U sustavu sprječavanja sukoba interesa nužno je propisati da je posljedica svake situacije u kojoj sukoba interesa bilo poništavanje pravnog posla ili odluke, uz obvezivanje dužnosnika da o svom trošku naknadi svaku štetu koja je nastala za javni proračun ili za tijelo javne vlasti u kojem je obnašao dužnost. Ovakvim mjerama, koje su vrlo konkretne i provedive kada bi bilo političke volje, vrlo lako i brzo doći ćemo do rezultata. Hvala.